Chanel Petty. Nataliju Prica Oreški, Miss Univers Hrvatske 2011. koja je ove godine magistrirala na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta da preda našoj Chanel glavnu nagradu, stipendiju na Zagrebačkoj školi ekonomije i menadžmenta. Čestitamo Chanel i želimo puno uspjeha na svjetskom izboru Miss Univers. Poštovani gledatelji, dragi posjetitelji, nadam se da ste uživali. Hvala vam svima i ugodan večer.